Ćao i dobrodošli na moj kanal. Danas ću pravim Kinder Bueno tortu. Ja ću prvo da pripremim filove pošto trebaju da se hladi. Ovdje uz zdjele imam 430 grama bijele čokolade koje ću sada prelijem sa 250 ml slatkog vrhnja. Toplo slatko vrhnje, znači zagrijala sam slatko vrhnje. I to ću sada izmiješam da se čokolada rastopi. Čokoladu sam rastopila i sada ću da je stavim u frižider da se dobro ohladi, a za to vrijeme ću ja da pripremim drugi fil. Sada ću da pripremam drugi fil. Ovdje imam 6 žumanjaka koje sam već prethodno razdvojila bjelanke i žumanjke. Bjelanke ću da koristim za koru, a žumanjke za fil. Znači 6 žumanjaka u koje dodajem 2 kašike šećera. I to ću da umutim. Kada sam umutila žumanjke i šećer, dodat ću jednu kesicu pudinga od vanilije, znači jedan puding od vanilije. I to ću da miješam. I ovdje imam 300 ml mlijeka koji ću dodam malo u žumanjke i puding od vanilije, izmiješat ću, a ostatak mlijeka ide u šerpu, ide na šporet da se zakuha, da bi mogla da napravim fil. Evo, izmiješala sam smjesu za fil od žumanjaka i pudinga bez grudvica i sada ću da sačekam da mlijeko prokuha i napravit ću fil. Kada je mlijeko prokuhalo, sada ću da napravim fil. Miješat ću dok se god ne zgusne. I evo, fil je skuhan. Sada ću ga prestavim u neku drugu posudu i pokriću sa prozirnom folijom da se bolje ohladi i brže. Evo, fil sam prebacila u ovu posudu ovako malo dužu i raspodijelila da bi se brže ohladilo. I sada ću prekriti prozirnom folijom da se ne bi stvorila korica na pudingu. Dok se ovaj fil hladi, ja ću da pripremam koru. Sada ću da mutim koru. Ovdje imam 6 bjelanjaka koje ću dodam 1 prstohva soli. Ja uvijek u bjelanke dodajem 1 prstohva soli da bi se bolje umutili. I to ću sada da mutim. Kada sam ovako kratko umutila bjelanke, ovdje imam 150 grama šećera koji ću dodam sad polovinu i mutit ću i ostatak ću kasnije dodam. I sada dodajem drugu polovinu šećera i sada ću da umutim u čvrsti snijeg. Evo, bjelanke sam umutila u čvrsti snijeg. Sada ću dodam ostatak što ide za koru. Sada ću dodam 90 grama mljevenih lješnjaka i dodat ću 60 grama brašna. I to ću promiješam ovako sa špatulom, ne sa mikserom, da ne bi spali bjelanci. Smjesa za koru je gotova. Sada ću da je podijelim u 3 jednaka dijela, da bi od ove smjese dobila 3 kore. Smjesu sam raspodijelila na 3 jednaka dijela, sada ću da raspodijelim u kalupe da se peče. Moj kalup je prečnika 22 cm. I kada raspodijelim po kalupu, ide u rernu da se peče. Rernu sam već zagrijala na 180 stepeni.
i peći se nekih 15 minuta na 180 stepeni. Evo, smjesu sam raspodijelila, sad ide da se peče. Znači na 180 stepeni 15 minuta. Pokazat ću vam kad ispečem sve kore kako izgledaju. Kore su gotove, pogledajte kako su lijepe. Sada ću da nastavim da pravim tortu. Filovi su se ohladili i sada nastavljam da radim, da napravim filove. Prvo ću da izmutim 120 ml slatke pavlake, čvrsto. I evo, umutila sam slatku pavlaku, sada ću je sklonim sa strane. Sada ću ovaj fil sa bijelom čokoladom i slatkom pavlakom da izradim. Metlice od slatke pavlake neću prati. Sada ću samo da dobro izradim, umutim. I kada sam izradila fil, ovdje imam 4 ove čokoladice Kinder Bueno koje ću da otvorim i izlomim u fil. Kada sam otvorila čokoladice, sada ću ovako da ih izlomim, izmrvim u fil. Kada sam izmrvila čokoladice, sada ću kratko da umutim. I evo, Kinder Bueno fil je spreman, sada ću spremam drugi. Sada spremam drugi fil. Sada ću ovaj puding dobro da izradim. Kada sam izradila puding, sada dajem 180 g mascarpone sira i to ću da umutim. Kada sam umutila i mascarpone, sada dodajem slatku pavlaku. I to ću ovako sa špatulom da umiješam. Filovi su spremni, sada mogu da filujem tortu. Sada ću da filujem tortu. Prvu koru sam već stavila sam ovaj obruč da mi je lakše. I sada ću koru da premažem sa jednom kašikom rastopljene nutele. Vi možete koristiti neki drugi Eurokrem tamni, ne mora da bude nutela. Kada sam premazala nutelu preko kore, sada ću polovinu ovog fila sa Kinder Buenom da dodam. I raspodijelit ću. Kada sam raspodijelila polovinu fila sa Kinder Buenom, sada dodajem polovinu ovog žutog fila na ovaj fil. I to ću da raspodijelim. Kada sam raspodijelila i drugi fil, sada ću stavim drugu koru preko. Kada sam stavila i drugu koru, sada ću opet preko kore da namažem nutelu. Znači ponovit ću postupak. Nutella, fil od Kinder Buena i ovaj žuti fil. Znači opet fil od Kinder Buena. I sada ide opet ovaj žuti fil. Kada sam premazala fil, sada stavljam ovu treću koru preko. I torta je gotova. Sada ide u frižider da se hladi, da se dobro stegne. Da bi mogla da je dekorišem, minimalno neka 3 sata će stojati u frižideru, a bilo bi poželjno čak i više. Znači kada se torta rashladi, nastavljam sa dekorisanjem. Evo, torta je ostajala, skinula sam kalup okolo, pogledajte kako izgleda. Stojala je nekih 6 sati u frižideru, sada ću da je premažem. Ovdje sam napravila čokoladni butter krem, znači pomiješala sam
pola kilograma maslaca, pola kilograma šećera u prahu. Dodala sam 100 grama tamne čokolade i 150 grama nutele. I sada ću premažem preko tortu s ovim. Znači kompletnu tortu ću premažem sa ovim butter kremom. Evo ja sam tortu premazala sa butter kremom. Sada ću lijepo da je dekorišem, pošto ovo rođendanska torta moga sina. Pa ću potruditi se malo da izgleda lijepo. Ovako sam rastopila tamnu čokoladu koju ću ovako da stavim na ivice. Evo ja sam tortu dekorisala, pogledajte kako izgleda. Sad ću da je ostavim u frižider preko noći. Sutra kada je budem rezala pokazat ću vam presjek. I evo da vam pokažem presjek torti, malo sam zaboravila. Pogledajte kako lijepo izgleda. Više od pola smo je već pojeli. Evo ako presjek. Torta je baš ukusna. Ja se nadam da vam se dopao ovaj recept. Isto tako nadam da ćete probati da napravite ovu Kinder Bueno tortu. Pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ili ne. Prijetno!